وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Klanjamo prvu teraviju sa ovim
ovom organizacijom, s ovom predstavom pokazujemo cijelom svijetu koji nas gleda i gledat će preko sigurno malih ekrana jer već ide snimanje, da sa nestrpljenjem čekamo najboljeg gosta Ramazan Išer. Posebno se radujem što ovaj islamski centar donio nam veliku promjenu u našem gradu ovdje u organizaciji vjerske pouke i u sačuvanju naravno naše vrijednosti i tradicije i ono što zaista želimo i radujemo što pripadamo vjeri Kur'ana, vjeri Kur'ana i Islama koji se zove Islam, svakako. Posebno treba da istaknem da naša vjeronauka ovdje od 3 do 6 i od 6 do 15 godina i više u potpunom procvatu, imali smo priliku da učestvujemo u mešijatu islamske zajednice i bili smo kao islamska zajednica najuspješnija, što to pokazuje da već islamski centar daje velike plodove i rezultate. I nadamo se da u budućnosti bit ćemo mnogo bolji i bolji. Ja sam inače po prirodi i volim da se zahvalim svakome ko zaslužuje da mu se da zahvalnost. Na početku Allahu svakako, on je sam rekao u Kur'anu, "Feškuruni eškurkum", budite zahvalni i ja ću biti vama zahvalan. Velike zahvalnosti dugujemo našim učiteljicama ovdje, vaspitačicama, idemo u godinama Rijeti, Nermini i Saneli koje zaista rade i trude se maksimalno da naša vjeronauka od 3 pa do 15 godina bude ono što najljepše i ono što se traži od islamskog kulturnog centra, odnosno leži sa islamske zajednice. Još jednom koristim priliku svima vama i svim građanima islamske vjeroispovijesti Bara, Crne Gore i šire, neka vam bude mubarek Ramazan i ako Bog da u zdravlju, rahatluku sa porodicama, komšijama, prijateljima, vjernicima, zajedno da slavimo ovaj naš najveći mjesec, mjesec blagoslova i mjesec radosti. Svima hvala koji ste došli ovdje i neka vam bude mubarek. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naraštaja, najbitnijih članova zajednice. Dragi mentorki,
40 polaznika. Svaki dolazak i nepravda kao i rad na zadaći koja je bila obavezna evidentirani su u mektepskom dnevniku. Svaka lekcija koju smo obrađivali predstavljala je kroz slike i crteže koje su olakšavale učenje i usvajanje novih sadržaja. Sa djetom smo obradili na osnove vjere, učili smo brojne dove za razne prilike, osnove namaza, ali i osnove lijepog akhlaka. Također, prešli su i dio sire, poslanika, salavat, veliki veselje. Svakako ljubav prema našoj vjeri upoznali smo učeći brojne i lake recitacije. Dio nastave smo izvodili i u našoj džami Selimiji, gdje smo učili sastavne dijelove džamije, praktično obavljali namaz. U džami smo čak pravili i takmičenje u najboljem učenju ezana. Evaluaciju naučenog gradiva ispitivali smo kroz igru, to jest dva puta smo organizovali kvizove, veća testiranja imali smo dva puta, i to na polugodištu i na kraju godine. Kada smo radili test koji je predviđen za taj uzrast od strane Uprave za davu i obrazovanje mešihata islamske zajednice u Crnoj Gori. Kada je u pitanju rad sa najmlađima, uzrasta od 3 do 6 godina, također možemo se pohvaliti uspješnim radom i na tom polju. Velika nam je čast da ispraćamo petu po redu generaciju polaznika u prvi razred, te koristim priliku da se zahvalim roditeljima koji su prepoznali kvalitet našeg grada i naše ustanove, iako u našem gradu postoji veliki broj predškolskih ustanova, kao institucija koja akcenat stavlja na vjerski odgoj i izgradnju vjerskog karaktera djece, trudimo se da djeci u toj oblasti vjeru prezentujemo na jedan lagan i prihvatljiv način. Pored toga, pružamo kvalitetno svjetovno obrazovanje kao i znanje iz oblasti engleskog jezika. Stalno pratimo napredak u obrazovnom radu, te se u ove i ove godine usavršavamo kroz seminare NTC sistema, koji je svoju popularnost stekao u brojnim državama Evrope. Uspjeli smo da napravimo saradnju sa najbližom teritorijalnom školom, te djeci, budućim prvacima, približimo sljedeću stepenicu u njihovom daljem obrazovnom procesu. Pokrenuli smo projekat sa djecom Upoznajmo zanimanja, koji će se inšala nastaviti i sljedeće godine. Ove godine imali su priliku da upoznaju samo određeni broj zanimanja sa kojim će se susresti u životu. Trudimo se da djeci predstavimo kulturno dešavanje u našem gradu, te su gledali nedavno višestruko nagrađivanu predstavu Trno ružica koju su izvodili učenici prvog razreda osnovne škole Meksiko u centru Doma kulture. Podrobnije o radu najmlađih približit će nam moja desna ruka i u radu i djelovanju koleginica Erijeta Jošić. Jedinom istinskom gospodaru. Neka je salavat i selam na našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na njegove prijatelje, ashabe i na one sve koji slijede njegov put do sudnjega dana. Poštovani imami, poštovani predsjedniče i potpredsjedniče odbora, dragi gosti, prijatelji, braćo i sestre, eselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Neću da se zadržavam puno da pričam o tome kako smo pričali i kako smo proveli ovu godinu, jer smo sve to transparentno radili i o svemu bili obaviješteni u vodu. Samo ukratko ću par podataka u vezi svega toga. U Mektepskoj 2016-2017. godine upisano je 30 polaznika. Naravno, neka djeca su ranije otputovala na odmore, pa večeras nisu sa nama, a neka su izostala zbog epidemije varičela, čija, nažalost, nije mimoišla ni našu ustanovu. Ove godine ispraćamo 11 polaznika u prvi razred. Za ovu godinu sa djecom smo odradili 250 raznih listića, 25 pjesmica na našem jeziku, 20 pjesmica na engleskom jeziku, 10 trilagija, pročitali smo 18 dječjih knjiga. Djeca su usvojila sva slova azbuke, brojeve i sabiranje i oduzimanje do 10. Ukratko se upoznalo sa životopisom najodabranijih Božjih poslanika.
Izradili smo sa njima razne projekte i sa njima ukrašavali prostorije našeg mekteba. Da znanje usvajamo kroz igru, dokaz su to brojne elementarne igre koje sa djecom radimo svaki dan vani, ako su dobre uslove vremenske, ako ne, to završavamo unutra mekteba. Na jesen mi smo imali izlete, također i sad u proljeće. Išli smo na ušetnju u Šušaj, na malu plažu Ulci i u plažu Valdanos. Do ove naše zadnje priredbe imali smo još dvije priredbe. Prva je bila povodom Kurban Bajrama, a druga je bila na kraj polugodišta, mektepsku polugodišta. Nakon ove naše saradnje, nadam se uspješne, došlo vrijeme da se oprostimo od naših mališana za ovu sezonu. Najteže nam pada rastanak sa našim prvacima koji će svoj put nastaviti u školskim klupama. Imajući u vidu da da odvojiš djeteta u današnje vrijeme nije nimalo lak zadatak, pogotovo u ovo doba kojim živimo, to predstavlja jedan veliki izazov kao za nas kao vaspitače, također i za roditelje. Mi smo se moramo potruditi da našu djecu lijepo vaspitavamo, kako Allah da bude zadovoljan sa njima, ali u puta dolazi od Allaha Đalešanu. Kao vaspitačica i kao majka željela bi da istaknem nešto u vezi naših prvačića, neću dugo kratko. Polaskom u školu dijete postaje jedan član jedne nove zajednice, jedne nove sredine koji će biti izložen raznim situacijama, doživjet će uspje, doživjet će i neuspje. Mi smo se potrudili da kod djeteta formiramo neki pozitivan smisao za školu, pa će tako imati jedan pozitivan stav prema školi i prema školskim obavezama, znajući da se snađe u društvu svojih novih vršnjaka. Zbog toga, naša zajednička obaveza je da pametno radimo i da pomognemo razvoj njegovih potencijala kako bi to dijete poraslo u jednu sreću i kreativnu osobu. Koliko mi kao roditelji imamo obaveze prema našoj djeci, također i naša djeca imaju obaveze prema roditeljima. Naša vjera islam pridaje veliku važnost odnosu roditelj-djete, jer uz Allahovo zadovoljstvo ide i Allahov i zadovoljstvo roditelja. Boži poslanik je rekao da roditelji su ti vrata dženeta. Ako hoćeš, sačuvaj, ako hoćeš, pusti. Oni su ti i dženet i džehennem. Koliko mi kao roditelji imamo obaveze, tako i mi trebaju da naučimo da imaju obaveze prema roditeljima. Da se potrude da roditelji budu zadovoljni sa njima. Molimo Allaha Đalešanuhu, gospodara Arša veličanstveno, da nagradi najljepšom nagradom naše majke i očeve, da nagradi našu djecu, da oni budu naše zadovoljstvo, zadovoljstvo svojih roditelja. Molimo Allaha Đalešanuhu da uputi našu djecu na pravi put, da oni budu ponos i primjer lijepog odgoja. Da Allaha Đalešanuhu sačuva našu djecu od prokletog šeitana i da ih sačuva od neposlušnosti i prkosa i da ju uvede u svoju milost. Amin. Čeranić i Edisa Drejića da svojim nastupom otvore program.
Thank you.
sastoji se od 6 temelja. A koji su to temelji, podsjetit će nas Verina Međedović, Aida Džombaljaj i Mina Tušić. Sve živo i mrtvo, sve vode i kore.
alejhi sebe, koja je započela u mjesecu Ramazanu. Stoga počujmo i lakim u našoj ljubavi spram poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kojem je jedina želja i dova bila spas njegovih sljedbenika umeta. U ishođenju Elhane i Žena me uzela, žena tijelom sama.
naučila. Pozivam Ramadana Zaganjora, Sumeju Pašambegović, Anida Milaimija, Hanu Tigaj, Rejana Đulomerovića, Kumu Vukić, Tarika Došića, Amara Haverića i Saru Duraković da prouče u jednu kratku suru. Thank you.
Pozivam najmlađu solisticu, Zahru Mustafić, da kao predstavnik mini mekteba prouči Lakim i Siruža Dževalčka. Lijepo.
kao najbolje uvijek. Poslušajmo našeg polaznika Senila Ahmada. Pa sada požalimo, eto mi veći pravči.
Thank you.
Oh,